kao što uvijek na zanimljiv način javlja se naš Krešo. Naš Krešo Volarević ni danas neće biti ništa manje entuzijastičan. Ni u Zagrebu neće biti. Neće biti ni u Zagrebu, ali neće biti niti daleko. Krešo nam je u Ivanić gradu. Javlja nam se iz Virtualnog muzeja industrijske baštine. Virtualni Krešo. Virtualni Krešo, dobro ti jutro. Dobro jutro. Dobro jutro iz muzeja Ivanić grada. Grada koji je krajem prošle godine dobio još jedan muzej, ali u virtualnom obliku. Iza svega stoji udruga Prijatelji baštine, a udrugom, naravno, svakom udrugom mora upravljati predsjednica. Mi, naravno, jutro si imamo i predsjednicu, gospođa Ana Gašparović, dobro jutro. Dobro jutro. Što je virtualni muzej industrijske baštine Ivanić grad? Drugi u Hrvatskoj ovog tipa, koliko znam. Tako je. Uzor za postavljanje ovog muzeja bio nam je Karlovački muzej virtualne, Karlovački virtualni muzej Karlovačke industrije. Mi smo u taj projekt krenuli prošle godine i željeli smo bogatu industrijsku baštinu našega grada prikazati u virtualnom obliku, kako bismo građanima omogućili da im je ta građa pristupačna i dostupna. Brojne tvrtke koje su radile na području našeg grada i ljudi koji su stvarali industriju u gradu nakon kraja Drugog svjetskog rata čine dio zbirke. Trenutno je u muzeju 200 predmeta. Ja, možete vi malo i pokazati dok mi razgovaramo. Što je vas motiviralo za jedan ovakav projekt? Naša udruga djeluje već 15 godina. Iza nas su brojni projekti kojima smo se bavili različitim dijelovima povijesti našega grada i nekako je na red došla industrijska baština. Koja je bogata. Koja je izuzetno bogata, prvenstveno radi nalaska nafte i zemnog plina, koja je pokrenula razvoj brojnih drugih industrija u gradu osnivanjem INE Nafta Plina. INA nam je partner bila i sponsor u ovom projektu, kao i brojne druge tvrtke. Hvala vam lijepa na razgovor, gospođa Vida Pusić-Krgulja, ravnateljica muzeja, dobro jutro. Dobro jutro. Kako gledate na ovaj projekt? Ipak je sve virtualno, neće se niko naljutiti ako pitamo je li manje vrijedno. Ne, apsolutno ne, s obzirom da je ideja virtualnog muzeja i onako od samih početaka i djelovanja udruge koju sam ja u početku vodila prvih 5 godina i pisala i statut i tako dalje. Dakle, virtualni muzeji su jedan dio suvremene muzeološke prakse i muzejske prakse. Dakle, nije nešto što bi se mi možda čudili ili da bi se možda osjetili kao nekakva konkurencija klasičnom muzeju i virtualnom muzeju. Naime, i muzej Ivanić grada, koji nažalost postoji tek 4 godine, trebao je postojati već pred bar 12 godina, ali evo, takve su situacije. Ima u svom djelokrugu isto tako liniju virtualnog predstavljanja, dakle imamo svoju web stranicu koju želimo dopuniti sa slikovnim gradivom, dakle sa svih područja koja pokrivamo, jer smo muzej općeg tipa i u stvari je jedan dio također industrijska baština, pa je možda ovaj dio koji je sada preuzela udruga koja ima i više članova i možda je fleksibilnija od muzeja koji osim toga mora obnašati cijeli niz drugih poslova i obveza, možda malo teže recimo se uključi sada u cjelinu svega što bi se moglo predstaviti. A da je bila industrijska baština od samog početka, pogotovo naftna industrija, energetika, zbog svega što je na području Ivanić grada u posljednjih 50 do 70 godina stvoreno, bez obzira kako je zbog gospodarskih, političkih i ostalih situacija se kretalo to razvijanje, dakle da je ugrađena u sam početak muzeja. Znači, jedna linija je tradicija kulturne baštine, prirodne baštine i naravno industrijske baštine, tako da mislim da je u ovome, evo, udruga sada radi jedan velik dio toga što muzej u ovom trenutku ne može, pa mislim da je svaka dobra suradnja itekako poželjna. Hvala vam lijepo na razinu. Također. Eto, poštovani gledatelji, dragi kolege, znači, virtualni muzej industrijske baštine Ivanić grada. Ne morate putovati u Ivanić, iako mnoštvo je drugih razloga zašto biste ovdje trebali doći i uživati, ali kad je ovaj muzej u pitanju,
dovoljno je da odete na, kako ono vole reći, mrežu svih mreža, ukucate adresu koju upravo gledate i bacite pogled na industriju kakva je nekad bila. Većinom je, nažalost, nema, ali mi smo optimisti i vjerujemo da će se neke stvari u dogledno vrijeme itekako promijeniti. Lijep pozdrav iz Ivanić-Grada. Hvala ti, Krešo. Evo, idealno za one koji ove zimske dane žele posjećivati muzeje, ali nemaju baš volje obuti se, staviti kaput na sebe i izaći na ove niske temperature.